ako ste slobodni večeras. Ako ste slobodni večeras. Večernji program Radija Crne Gore. Život piše tužne priče, uvijek jedna drugoj sliče, dobro to znam. Poput vala što se pjeni, tvoje lice. Poput vala što se pjeni. Do našeg radija stigla je dama sa senzualnim temama kao odrazom prefinjenosti da nam učini što prijatnije vrijeme na frekvencijama Radija Crne Gore, Paula Jusić. Draga Paula, dobro došla u program Radija Crne Gore. Hvala lijepa, draga Nado. Pozdrav i tebi i svim slušateljicama i slušateljima programa Radija Crne Gore. Zadovoljstvo mi je biti u programu vašeg radija. Povod za druženje sa tobom je nedavno objavljeni album Dvije izgubljene duše u izdanju Croatia Recordsa iz Zagreba. A što je povod za tvoj radijski portret? Istina, ne čujemo se tako često, pa mi se čini da bi našim slušalcima trebala prenijeti ili dočarati makar mali dio topline tvoje duše, koja je na izgled tako krhka, nježna, suptilna, u biti je izuzetno jaka i operativna, posebno kada je u pitanju pomoć svim živim bićima u humanitarnim programima. Također, tu je i tvoj pozorišni rad, audio i videoprodukcija, proizvodnja dokumentarnih, turističkih, promotivnih, te muzičkih filmova i spotova. I naravno, počnimo od podsjećanja na Malo čudo djeteta i prvu solo pjesmu sa svega 6 godina. Da, Malo čudo od djeteta, tako su me zvali. Naime, sa 6 godina roditelji su me upisali u dječji zbor tadašnje Radio Televizije Zagreb i nakon već zahuktalih prova krenule su solo pjesme i mene dopala pjesma Đorđa Novkovića, Velike priče. To je bila jedna jako teška i zahtjevna pjesma i ja sam onako u čudu gledala ko mali svemirac, ono, sve mi je to bilo novo i čudno kao djetetu. I samo sam čula kad je Đorđe rekao, ovu pjesmu može samo ova mala otpjevati, kaže, on ima savršenu memoriju i sluh i to ne treba uopće razmišljati. I tako je na kraju i bilo. Tako da zapravo prvu pjesmu u životu mi je napisao Đorđe Novković, što me čini, eto, i sretnom i ponosnom, obzirom da je on izuzetno veliki i cijenjeni autor. I onda iza toga krenuo i školski zbor, ali interesantno je da su me zapravo kroz odrastanje, moje djetinjstvo i to glazbeno odrastanje, stalno pratili veliki autori. Tako je vrlo brzo uslijedio i poziv od Arsena Dedića, nas nekoliko solistica, bile smo male pikulice, radio se film Vlak u snijegu i tako da, eto, moj glas krasi songove u tom filmu, što me isto čini sretnom, jer pjesma Kad se male ruke slože, mislim da dan danas je znaju svi. Ja i dan danas rado zapivam i sjetim se tih vremena, bila sam jako važna i jako ponosna i jako sretna biti dio te priče. Bilo nas izabrano 5-6 djevojčica, ono, školarki, mali s kikicama, kikicama, i pjevali smo Kad se male ruke slože, sve se može, sve se može. I čak sam jednu solo dionicu dobila u tom filmu. I eto, tako je krenuo moj glazbeni put. Onda sam upisala oboe i iza toga solo pjevanje, morala sam sazrijeti i trebao mi je glas malo formirati. I tako da sam se školovala glazbeno, školovala sam svoj glas. Dan danas je moja profesorica jako nesretna što ja nisam upisala dalje solo pjevanje na akademiji i krenula opernim vodama, ali jednostavno tu se nisam vidjela. Ja i dan danas volim otpjevati koju glazbenu ariju, ali moj svijet je ipak zabavna glazba i to ljubavne balade. Tu se nalazim, tu sam sretna, ispunjena i mislim da sam tu najiskrenija i da moja publika to prepoznaje. Eto, nakon školskog zbora došao je djevojački zbor i tu sam počela zapravo svoje prve korake u nekakvim solo vodama, da tako kažem. Imala sam povjerenje profesorice Pintar koja me je vodila i zapravo na svakom nastupu koji smo imali uvijek sam imala svoj dio programa, nekih 15-20 minuta.
Onda su tu uslijedile i reklame i davanje glasa u crtanim filmovima, što zapravo i dan danas vrlo rado radim. I u dokumentarnim filmovima i u sinhronizaciji animiranih filmovima, i to je jedna posebna priča. I tako je krenula moja solo karijera. Uslijedili su festivali, uslijedile su razne nagrade. One i dan danas krase moje police, vjerujem da će ih biti još. Puno mi znače, svako priznanje je zapravo nagrada za ono što radite, da znate da ste napravili dobar posao. Mada uvijek kažem, aplauz publike je nešto što se sa ničim ne može mjeriti. Kad vam publika plješće, kad publika vjeruje ono što pjevate, onda znajte da ste postigli cilj. Uz ovu našu priču i tvoje predstavljanje, draga Paola, krenimo od naslovne teme tvog aktuelnog albuma Dvije izgubljene duše. Život piše tužne priče, uvijek jedna drugoj sliče, dobro to znam. Poput vala što se pjeni, tvoj je lik u mojoj sjeni zauvijek. I kad liju hladne kiše, i kad tuga osmijeh briše na licu mom, kad riječi polete, kad mene sjetiš se, daj da u snovima ljubim te. Jer mi nismo jedno drugom bili suđeni, dvije izgubljene duše koje lome svoj san suzama što tiho teku, čekajući jutro novi dan. Al uzalud je sve kad sunce nestaje. Ja sam Paola Jusić, a ovo je naslovna tema albuma Dvije izgubljene duše. Život piše tužne priče, uvijek jedna drugoj sliče, dobro to znam.
srce moje napuklo je, poklonjeno tebi ostaje. Da, dvije izgubljene duše, to je moj treći album. Obično me pitaju kako 20 godina karijere, a tako malo albuma. Pa nekako, pjesme se jednostavno dese, tako se dese i albumi. Njegujem pjesme, imam dosta svojih izvedbi na kompilacijama festivalskim i nekako sam te pjesme i ostavila na tim kompilacijama. Ovaj album je nastao zadnje dvije godine i trebao je izaći negdje početkom 2015. Međutim, kako se dogodilo to što se dogodilo i napustio nas je naš dragi Kemica, Kemal Monteno, i moj kolega i moj prijatelj s kojim sam jako puno surađivala zadnjih godina i čije pjesme imam također na svom albumu i jedan duet. Iz poštovanja prema njemu i našoj suradnji i prijateljstvu, jednostavno sam imala potrebu pričekati sa izlaskom albuma, tako da se on pojavio tek, eto, početkom ljeta. Ovaj album, Dvije izgubljene duše, nastavio je onako moju onu senzibilnu i sanjarsku nit. Opet su aktuelne ljubavne balade. To je jednostavno nešto što ja volim. I volim pjevati o tužnim, nesretnim ljubavima, uvijek ostaviti u zraku možda taj kraj. I često mi pitaju otkud crpim te ideje, obzirom da većinu tekstova sama potpisujem. Volim pisati pjesme, ali volim slušati ljude oko sebe, njihove priče i onda te priče pretočiti u stihove. Zato mi se često desi da mi kažu, joj, ovo kao da si pisala za mene. Pa jesam, sve te ljubavne priče u stvari su protkane nekakvim sličnim nitima i temu možda crpim u nekoj priči od nekoga, onda stavim sebe u tu priču jer volim pisati u prvome licu i onda jednostavno pjesma teče. Ona se jednostavno mora dogoditi. Ja ne volim kalkulirati u pjesmama, nego se pjesma jednostavno dogodi ili je osjetim ili je ne osjetim. U ostalom, tako je nastala i pjesma Dvije izgubljene duše. Djelo junior došao je doma i samo mi je rekao, evo, napisao sam ti pjesmu, pa poslušaj da li ti se sviđa. Ja sam stavila slušalice, poslušala pjesmu i samo sam uzela papir i olovku i rekla sam, to je to. I tekst je nastao u par minuta zapravo i ništa nismo mijenjali. To je jednostavno pjesma koju sam na prvu osjetila i jedva čekala da je otpjevam i to je i naslovna pjesma ovog albuma. Tako jedna tužna balada kao u ostalom i većina mojih pjesama, ali kako mi znamo reći, jednostavno mi je pjesma legla. Naravno, govori se o zabranjenoj, neostvarenoj, nedostižnoj ljubavi, ali ja stalno govorim, ja volim pjevati i isključivo pjevam i pišem o ljubavi. Dakle, ljubav je jedina na svijetu koja se na svim jezicima svijeta i u najdaljem kutku ove planete govori na isti način, srcem. Kad smo sretni, jednostavno to nam je nešto tako normalno, nešto usput, o tome ne razmišljamo. Kad smo tužni, nekad dijelimo s nekim tu tugu, a nekad je zadržimo za sebe te neke svoje tajne, te neke svoje strahove, tu neku svoju tugu i volimo se pronaći u pjesmama i dijeliti je s tom pjesmom. I zapravo me u tom smislu vesele te tužne balade i veseli me kad netko svoju ljubav i svoju tugu dijeli s mojim pjesmama, onim pjesmama koje ja otpjevam i u kojima mi ljudi vjeruju. I sam početak pjesme Dvije izgubljene duše, tekst ide, život piše tužne priče, uvijek jedna drugoj sliče. I zapravo je tako, svi se mi prepoznajemo u tim pjesmama manje ili više, na ovaj ili onaj način. Život piše tužne priče, uvijek jedna drugoj sliče, dobro to znam. Al srce moje napuklo je, poklonjeno tebi ostaje.
U svom obrazovanju Draga Paula imaš i zvanje logopedice, koje zna se da osoba treba da ima široko srce i razumijevanje tuđih boli, blokada, koji podrazumijeva mukotrpan rad do ostvarenja rezultata. Da, ja sam po struci zapravo diplomirani profesor logoped. Međutim, kad god me predstavljaju ljudi, ja kažem ja sam prije svega pjevač. Zato što ja tu pjesmu živim, ja tu glazbu živim i meni je cijeli život pjesma. I kad sam se odlučila za studij logopedije, zapravo mi je bila smjernica i želja pomoći ljudima u otklanjanju govornih poteškoća. Jedno vrijeme sam i radila sa djecom sa cerebralnom paralizom, a diplomirala sam muzikoterapiju. Dakle, i kroz studij, i kroz zvanje, i kroz posao, uvijek je bila ta nit te pjesme. Jer pjesma se osjeća, glazba se osjeća i s tim osjećajima, s tim osjetilima možete napraviti čuda. I zato mi je to bio veliki izazov i jako sam puno uspjeha postigla baš sa muzikoterapijom, mnogima pomogla i ja stalno govorim, uživajte u toj muzici, živite tu muziku, živite pjesmu i osjećajte pjesmu i čuda se mogu napraviti. Više se ne bavim logopedijom, ali to nikad se ne zna. Pjesma je ipak presudila da moj daljnji životni put ipak bude samo scena. Ta tvoja humana nit vuče te od davnina za pomoć ugroženima. Tako si jednom prilikom apelovala na sve ljude koji imaju ljubimce da ih čuvaju jer su postavljeni snažni otrovi za puževe. A da, mene često kažu da sam humanitarka, mada u principu taj izraz ja ne mogu, ja se ne volim na taj način eksponirati van. Ja smatram da smo svi mi kao ljudska bića po imperativu bi morali imati tu dozu empatije u sebi i tu želju pomoći onima kojima to treba i kad im treba, naravno. Tako da taj humani rad, humanitarni rad, je nešto što mene ispunjava. Bila bi sretna da ne treba nikome pomagati, da su zapravo svi sretni, međutim, to je nemoguća misija i uvijek postoje oni kojima je pomoć potrebna. I uvijek dajem i svoj glas i cijelu sebe u to. Da, imam iza sebe dosta tih akcija od koncerata za izgradnju hospicija, za pomoć djeci bez skrbi, naravno i za pomoć napuštenim životinjama. Zapravo sam u životu strašno osjetljiva na tu nemoć, na bespomoćnost. Kad nam je dobro, onda zaboravljamo i masu puta ne razumijemo tu bespomoćnost ljudi. Dakle, kad nekome treba pomoći i pružiti ruku, trebam u tog trena. I zapravo vrlo brzo reagiram kad je neka akcija u pitanju i sigurno ću se cijeli život baviti humanitarnim radom, ne na način da se o tome priča i da se za to zna, nego da ja budem ispunjena iznutra, da znam da sam nekome pomogla i da sam napravila nešto dobro. A mislim da je to najvažnije. Također poznate su i tvoje akcije za pomoć bolesnim. Najsvježi primjer grandioznog, humanog, ljudskog projekta je Vjeruj u sutra, u kome si sa suprugom Đelom juniorom spojila tri države u trenu. Band Aid, odnosno veliki taj humanitarni projekt Vjeruj u sutra, je, to je najsvježiji primjer. To je jedna akcija, jedan projekt koji smo Đelo i ja napravili u istog trena kad su počele poplave. Obzirom da imamo jako puno prijatelja i u Bosni i Hercegovini, i u Srbiji, i u Hrvatskoj, onog trena kad su krenule poplave, mi smo zvali svoje prijatelje, pitali kako su, da li im što treba. Onda smo imali potrebu zajedno sa svojim prijateljima, susjedima, kolegama skupiti ko šta može, ko šta ima od onog što je potrebno, što za ljude, što za životinje, napunili kombi i imali smo želju i potrebu sami to odnijeti. I otišli smo u Slavoniju, došli smo do Gunje, dalje nas nažalost nisu pustili i ono što smo tamo vidjeli i taj osjećaj nemoći protiv prirode koja je predivna i prekrasna, ali isto tako nemilosrdna, i zapravo gdje smo svi nemoćni,
To je jedan osjećaj koji se ne može opisati riječima. Mene je takva tuga preplavila da ja jednostavno nisam mogla niti govoriti. Suze su tekle same. Đelo i ja smo sjedili jedno 10 minuta u autu šuteći bez jedne riječi i onda smo se pogledali, kažem, ajmo napraviti pjesmu. Dakle, uvijek imate potrebu raditi ono u čemu ste jaki, ono s čim možete nešto doprinijeti. Kaže Đelo, ajmo. Đelo je napisao glazbu, ja sam sjela, napisala sam tekst, međutim od početka nam je vizija bila da uključimo plejadu trenutno najvećih, zaista najvećih imena cijele ove regije, dakle ne samo Hrvatske, nego i Bosni i Hercegovine i Srbije, obzirom da su tu poplavljena područja, i da napravimo jednu priču da tim ljudima damo do znanja da nisu sami. Dakle, tu smo, uz vas smo, želimo pomoći. Poruka pjesme je opet na kraju optimistična, pružimo ljubav ko ljudima ljudi i vjerujemo u to sutra. Naravno, svi su bez zadrške prihvatili poziv. Mi smo se odrekli apsolutno svih prava u korist tih ljudi i evo danas, nakon godinu dana, mogu reći da sam zaista sretna i ponosna što ne samo što je pjesma Vjeruju sutra među prvih 10 koje su najviše novaca doprinijele, nego je među tih 10 na prvom mjestu kao pjesma koja je najviše novaca prikupila za pomoć stradalima od poplave. I nema ljepše nagrade od toga. Znam, kad smo radili taj projekt, zvali smo kolege, bili su razasuti po cijelome svijetu i samo smo rekli, gledaj, svoju dionicu trebaš otpjevati i poslat, hvala Bogu danas ima ovih pametnih telefona, snimiti se u radnoj atmosferi, jer cilj cijele akcije nije da mi budemo jako lijepi, da budemo glamurozni, nego da budemo obični, da budemo jednostavni, da budemo u toj radnoj atmosferi i da se fokusiramo na ono što pjesma poručuje. Evo, ja bih iskoristila još jednom priliku da se zahvalim svim kolegama koji su surađivale na ovom projektu, a to su Željko Samardžić, Željko Bebek, Zdenka Kovačiček, Tereza Kesovija, Slađana Milošević, Rade Šerbeđija, Krešimir Kaštelan iz grupe Crvena jabuka, Kemal Monteno, Jelena Rozga, Ivana Kovač, Hanka Paldum, Halid Bešlić, Giuliano, Đorđe David iz grupe Generacija 5, Dražen Žeri Žera iz Crvene jabuke, Dinasko na gitarama, Danijela Martinović, Dado Topić, Bane Krstić iz grupe Garavi Sokak, Amira Medunjanin i naravno Đelo i ja. Eto, kažem, stvarno jedna priča koja je pokrenula jednu čitavu lavinu emocija. Ja znam da je, ne znam, Hanka je bila u to vrijeme u Americi i javila se iz Chicaga, ona je tu noć snimala i slala mailom snimku. Žere je došao iz Švedske, Jelena Rozga je jurila na koncert u Sloveniju, došla je to otpjevati. Tereza iz bolnice došla, operirala je ruku, došla je samo otpjevati to. Tako da, zaista su, evo, ja sam samo sad njih par izdvojila, ali zaista su svi, ne dvojeći, našli vremena, snimili to i cijela akcija je zapravo realizirana u 15 dana, što je sad u konačnici, kad je sve dobro završilo, jedna lijepa priča u kojoj smo svi bili puni pozitivnog adrenalina. Dakle, samo smo pokazali da kad se nešto hoće, nema prepreka. Zaista nema prepreka, svi smo punim srcem i s puno ljubavi napravili nešto lijepo i ja zaista zbog toga vjerujem u sutra. Nekad se pitam da li postoji raj, to lijepo na nebu što zovu ga kraj. Iako postoji što nije na zemlji, nego na nebu čuva svoj sjaj. Ne znam ni sama, ali duša me boli kad vidim svo zlo, tad utjehu. Nek ne bude
tuge i budimo uvijek tu jedni za druge. I pružimo ruku ili osmijeh samo, jer tako malo za sreću treba. I budimo svoji. U dobru i u zlu ti prijatelj budi. Pružimo ljubav ko ljudima ljudi. Primi me i zagrli da ne stanu voli. I budimo skupa i budimo svoji. Ako postoji raj, tad nebo molim. Nek ljubav je ta na krilima svojim. Sve ono lijepo što život nam nudi. Podijelimo skupa, nek ljubav se probudi. Bojim se ljeta, bojim se zime, kad pogledam cijepe stopline. Zato vjeruju sutra i nadu ne gubi. U ovom te svijetu znaj, netko ljubi. I tiho ti šapće, nežne reči te. Vjeruj sutra i ne boj se. Primi me i zagrli da mjesta zna govori. I budimo skupa i budimo svoji. U dobru i u zlu ti prijatelj budi. Pružimo ljubav po ljudima ljudi. Zaskrivena u duši tuga spletena, u nadi čekam nova jutra. Ja vjerujem, vjerujem, ja vjerujem. Ti prijatelj budi, pružimo ljubav ko ljudima ljudi. Prisjetimo se tvog dueta sa Kemal Montenom, koji je dočekan sa nostalgijom, a tim je postigao i veliku popularnost. Čak poslije decenije na Mostar Festu 2004. dobio je Grand Prix kao pjesma decenije. Nakon toliko godina je pjesma za koju sad mogu nakon 13 godina reći da me zaista ispunjava srećom do zadnje pore. Ja znam kad je pjesma nastala i kad smo se čuli sa Kemalom Montenom, on se oduševio s pjesmom, a zapravo kad je nastala pjesma, prvo što smo pomislili, to je za Kemu.
i Kemo kaže, Malecka, to smo ti i ja. Glasovi nam se sjajno slažu i to je to. Obzirom da ja sam vjerovala u tu pjesmu, ali nisam nikad doživljavala kao nekakav hitić ili nešto što je pjevno, i mislila sam, ajde, pjesma će se zapamtiti i proći. Međutim, kad vidite da nakon punih 13 godina ljudi još uvijek vole, traže, pamte tu pjesmu i pjevaju je, onda nema ljepše nagrade. Znam, kad smo se pojavili na festivalu Melodije Mostara, to je stvarno jedan čarovan osjećaj, nešto predivno. Onog trena kad su voditelji proglasili pobjednike, kad su rekli ko dobija Grand Prix, dakle, rekli su samo Grand Prix dobija pjesma nakon, i već je bila euforija u publici. To su bile ovacije. Ja dan danas kad se sjetim toga, meni srce nekako zaigra. Ja i Kemo smo bili iza pozornice, izlazimo van ozarenog lica i čudesan je taj osjećaj. Dakle, lijepo je dobiti nagradu, ali ovacije publike koje vam daju priznanje da je to zaista to, da je doprlo do duše svakoga od njih, to je najljepši osjećaj koji postoji. I evo, dan danas se pjesma pjeva i sluša, i čak su mi nedavno rekli da je često baš tu pjesmu proglašavaju himnom ljubavi, odnosno himnom nesretnih ljubavi, sad kako god. Nekima je donijela sreću, nekima ne, ali činjenica je da pjesma traje i to je nešto što ne možete niti naručiti, niti zacrtati, niti napraviti. To se jednostavno desi. I zato kažem, zato volim kad se pjesme dogode. One se dogode, htjeli mi to ili ne. Ovo je jedna prekrasna priča. Kemo i ja se znamo preko 20 godina. Ovo je stvarno samo bila jedna lijepa suradnja već nakon dugogodišnjeg prijateljstva, i ta se je nit samo nastavila, tako da eto, samo mogu reći da sam sretna što sam imala tu privilegiju ne samo biti prijatelj sa Kemicom, nego dijeliti scenu s njim i imati taj jedan prekrasan duet koji se pamti. A nakon toga se ta nit zapravo nastavila i dugi niz godina smo i zajedno na sceni bili i na koncertima. Nažalost, što moram reći, i posljednji koncert smo odradili zajedno, ali i posljednji duet. Posljednji duet Bela Biondina, koji se nalazi i na Kemovom zadnjem CD-u, a evo i na mom najnovijem CD-u. Pjesma koja nas je opet ponovo spojila. Kraja života, brzo su nam prošle i vratiti se neće. Sad bi bili skupa, da je bilo samo malo sreće. Brzo su nam prošle godine ljepota, voljet ću te dušo moja se do kraja života. Brzo su nam prošle i vratiti se neće. Sad bi bili skupa, da je bilo samo malo sreće. Thank you.
pitao, trošio sebe u svim ženama svijeta, tražio samo tebe. Pogledaj u ove oči, jer one su jedini svjedok da sam i ja dušo živjela u samoći. Brzo su nam prošle godine ljepota, voljet ću te dušo moja sve do kraja života. Brzo su nam prošle i vratiti se neće, sad bi bili skupa da je bilo samo malo sreće. Paula, tvoje stvaralaštvo seže i do scenskih, pozorišnih uloga, poetskoj drami, Kako da ti smeno i kažem zbogom, i crnoj komediji Sudbine autora Ladislava Prežigala, u kojoj sjajno igraš jednu od glavnih uloga. Svakako treba pomenuti izvanrednu muzičku monodramu Udovica, u kojoj glumiš i pjevaš 7 različitih likova. Da, gluma je moja druga ljubav. Volim te daske koje život znače, volim predstave i jednostavno one me ispunjavaju. To je na jedan drugačiji način. Ja volim te transformacije i volim skakati u različite likove. Iza sebe imam nekoliko predstava, a one koje su upečatljivije i koje su se dosta izvodile, jedna je poetska drama Kako da ti sneno i kažem zbogom, iza čega je uslijedila jedna crna komedija Sudbine u kojoj sam igrala 2 lika. Prvo sam bila jedna poprilično raskalašena animir dama koja se u 2 minute transformira u jednu staru bakicu, ali ne samo što je maska bila do te neprepoznatljivosti da me vlastita mama nije prepoznala, nego sam potpuno promijenila i glas, boju glasa, kretnje, tako da sam iza toga nekakvim slijedom, valjda zato što je vrlo uspješno bila ta predstava, dobila sam jednu monokomediju, što je meni bio poseban izazov i na što sam jako ponosna, monokomedija Udovica. U toj monokomediji sam sama na pozornici sat vremena i glumim 7 različitih likova. A to je bilo jedno sjajno iskustvo, jer sam prvo jedna zločesta snaha koja tako nekako skviči u tim visokim frekvencijama i svađa se sa svojom svekrvom. Onda iza toga ta svekrva, odnosno taj glavni lik, je jedna zapravo polupismena, neobrazovana žena koja priča o tim svojim muževima kojih je 4 ili 5 pokopala. I onda sam te njene muževe isto tako glumila, mijenjala glas u nekakve duboke lage, i tako da je svaki lik dobio svoju boju glasa. I to mi je bilo zanimljivo zato što jako je teško držati publiku sat vremena koncentriranu, a da ste sami na sceni. To smo razvijali i songovima. Uglavnom, predstava je prolazila u hipu i ljudi su jednostavno tražili još. Bio je komentar, zar je već gotovo. To vam je priznanje da ono što radite, radite dobro, i izvedeno je 100-tinjak predstava te Udovice i u Hrvatskoj i van granica Hrvatske, tako da mislim da je polučila dobar uspjeh. Meni osobno, tako negdje ispod kože, volim i dan danas
se prisjetiti toga, možda će se raditi još koja sezona ili nešto novo, ne znam. Uglavnom ovog trena sam fokusirana na svoj novi album, tako da je gluma i kazališne daske su malo po strani, ali to ne znači da neće neki novi izazov uslijediti vrlo skoro. Ovo je bio šlagvort za film i seriju Bella Biondina, istinitu ljubavnu priču smještenu u Split pred kraj italijanske okupacije grada za vrijeme Drugog svjetskog rata. Naslovna junakinja miljenice svoje porodice koja se zaljubljuje u italijanskog vojnika. Istoimena tema Bella Biondina naslovna je muzička tema pomenutog serijala. U izvođenju Tebe, Kemala, a uz to da pomenem sve u produkciji Adriatona i Đele Jusića Mlađeg. Da, Bella Biondina to je istinita ljubavna priča smještena u Splitu. Radi se o zabranjenoj ljubavi jednog talijanskog vojnika i lijepe Spličanke, jer je to vrijeme talijanske okupacije za vrijeme Drugog svjetskog rata. To je istinita ljubavna priča, pa mi je bio dodatno izazov to lijepo upakirati tekstom. I promatrajući kadrove filma koje sam dobila, gledajući Zrinku Cvitešić u ulozi te Bele Biondine i tog talijanskog vojnika i te njihove zabranjene ljubavi, nije uopće bilo teško napisati jednu lijepu pjesmu. A poruka same pjesme u refrenu je odmah nekako tekla i ide: ljubav se ne može dijeliti na pola, kada jednom zavoliš, ljubiš sve do bola. I tako da to i je okosnica te pjesme i ja ću zauvijek ostati tvoja Bella Biondina. Nekako s Guštom smo to snimili, Kemo i ja. Kemi se najviše dopao jedan stih: neka nas isprate zvuci mandolina, jer ti ćeš zauvijek ostati moja Bella Biondina. Da, on kaže, još to mi je to nekako fino. I onako, baš smo muzicirali i uživali dok smo to radili. I eto, pjesma je naslovna tema i filma i serije Bella Biondina.